Izvolite poslušati neke od najljepših misli svete male Terezije. Bog ne gleda na naše ostvarivanje, nego na našu dobru volju. Naš jedini cilj mora biti Boga razveseljavati. Bog ne gleda na veličinu naših dijela, nego samo na ljubav kojom se ona obavljaju. Da bih živjela u činu ljubavi, ja se prikazujem kao žrtva paljenica tvojoj milosrdnoj ljubavi, moleći te da me spaljuješ bez prestanka, puštajući da mi dušu poplavljuju valovi beskrajne nježnosti koji su zatvoreni u tebi i da tako postanem mučenica tvoje ljubavi, o moj Bože. Ja sam eto samo sitna ptičica pokrita s nešto lakih pahuljica. Nisam orao, imam samo njegove oči i srce. Ja sam samo nemoćno i slabo dijete, ali upravo moja slabost daje mi smionosti da sebe darujem kao žrtvu tvojoj ljubavi, o Isuse. Svi najsavršeniji darovi nisu ništa bez ljubavi. Krist je moja ljubav, On je cijeli moj život. Ljubiti znači dati sve i dati samoga sebe. Ne bojte se reći Isusu da ga ljubite, pa i kad to ne osjećate. To je sredstvo da prisilite Isusa da vam pomogne, da vas nosi kao malo dijete koje je odveć slabo da hoda. Ja ne želim skupljati zasluge za nebo, hoću raditi samo za tvoju ljubav, s jednim ciljem da tebe razveselim, da tješim tvoje presveto srce i da spašavam duše koje će te vječno ljubiti. Ljubav nas obuzima samo onoliko koliko joj se predamo. Moj je poziv ljubiti. Ljubav mi je dala ključ moga zvanja. Shvatila sam, ako crkva ima tijelo sastavljeno od različitih udova, da je onda ne nedostaje najpotrebniji i najplemenitiji od svih udova. Shvatila sam da crkva ima srce i da to srce gori od ljubavi. Shvatila sam da jedino ljubav oživljuje udove crkve, te kad bi se ljubav ugasila, ne bi više apostoli navješćivali evanđelja, mučenici ne bi više htjeli prolijevati svoju krv. Shvatila sam da ljubav obuhvaća sva zvanja, da je ljubav sve, da ona obuhvaća sva vremena i sva mjesta, jednom riječju da je ona vječna. Moram podnositi samu sebe kakva jesam, sa svim svojim bezbrojnim nesavršenostima. Ali tražit ću način kako da dođem u nebo malim, posve ravnim, vrlo kratkim i sasvim novim putem. Htjela bi naći dizalo koje bi me dignulo do Isusa, jer premalena sam da se penjem po mučnim stepenicama savršenstva. Samo je jedno bezuvjetno potrebno, velika, jaka i vjerna ljubav kojom se ispunjavaju svakodnevne dužnosti, sasvim svejedno gdje smo postavljeni, jesmo li u školi ili na radnom mjestu, kod kuhinskog lonca ili u staji, služimo li bolesnicima ili sami ležimo bolesni. Shvatila sam da su bez ljubavi sva djela samo ništa, pa i najsjajnija kao uskrisavanje mrtvih. Treba činiti samo jedno, sipati Isusu pod noge latice cvijeća malih žrtava, zatim se potpuno prepustiti njemu. Upamti da u Božjim očima ništa nije maleno, sve što činiš, čini s ljubavlju. Zašto da nas opterećuje što smo mi ništa, kad znamo da je Isus sve? Naše ništa treba se izgubiti u njegovu neizmjernom sve. O kako je lijepa naša vjera! Umjesto da nam stisne srca kao što to misli svijet, ona ih uzdiže i osposobljava da ljube,
ljube skoro beskonačnom ljubavlju, jer se ona mora nastaviti poslije ovoga života. Moja trapljenja sastojala su se u svladavanju moje volje, koja je uvijek bila spremna da se nametne, u ustezanju od prigovaranja, u iskazivanju malih usluga, ne tražeći koristi od njih. Evo, tako će se istrošiti moj život. Ja nemam drugoga sredstva da ti dokažem svoju ljubav, nego da bacam cvijeće, to jest da ne propustim ni jednu malu žrtvu, ni jedan pogled, ni jednu riječ, da iskoristim sva najmanja djela i da ih činim iz ljubavi. Kao što sunce u isti čas obasjava i visoke cedre i svaki mali cvjetak, kao da je jedini na zemlji, isto se tako naš gospodin napose bavi svakom dušom, kao da nema njoj jednakih. Što se mene tiče, ja ne poznajem drugoga sredstva da se dođe do savršenstva osim ljubavi. Ljubiti, kako nam je srce za to stvoreno. Ostanimo daleko od svega onoga što sjaji. Ljubimo svoju malenost. Ljubimo stoga što ništa ne osjećamo. Tada ćemo biti siromašni duhom i Isus će doći po nas. Koliko god daleko mi bile, On će nas preobraziti u plamen ljubavi. Pouzdanje i samopouzdanje mora nas dovesti do ljubavi.